Evo kako je kod John Volano. Just a John Volano. A ne znam, ono, kako je ga gradonačelnik organizirao, ja ga duboko poštujem, poznajemo se i cijenim ga, ali mi izgleda dosta mrtvačka. Pogledajte kako je kod John Volano. Pogledajte kako je kod John Volano. Just a John Volano. Evo, ovako je kod John Volano. Thank you for watching. Just a John Volano. Yeah.